Full in Hrvatsku because it's a nice weather and it's a beautiful country. Volim Hrvatsku zbog hrvatskog optimizma jer bez obzira koliko nam je loše, uvijek se nadamo da će biti bolje. Volim Hrvatsku jer je dobra mirovina. Dobro živim, ali slabo uživam. Zagreba vikendom, Plitvice pa Split. Kroz Gorski kotar i Liku, svježi zrak sve do otoka. Čisto more od Istre, sve do Dubrovnika. Volim Hrvatsku, volim Hrvatsku. Čuvam staru. Srdačan pozdrav svim dragim gledateljima i svima vama koji jako volite Hrvatsku. Čak i onda kad iz nje odu i posljednji turisti kao ovih dana, a mi se pitamo što ćemo raditi kroz cijelu godinu. A mi znamo što ćemo raditi. Odgovor se nameće sam po sebi. Iz nedjelje u nedjelju igrat ćemo se u veseloj igrici koja se zove... Volim! Naša Hrvatska, rekao bi jedan političar, prije dosta godina je maljena zemlja. Ali se uspjela učlaniti u sve organizacije i udruge u koje se mogla učlaniti, pa sada šaljamo poseban pozdrav udruzi ljubitelja emisije Volim Hrvatsku. Pa dajte im pozdravite. I danas dvije ekipe, četiri člana, dva stalna kapetana i tri nestalna igrača iz svih sfera, hemisfera, litosfera hrvatskog života. Podijeljeni su u dobne skupine. Oni najmlađi iznad 20 godina, pa iznad 30. I oni najstariji iznad 40 i još pokoju godinu iznad toga. Bore se za nagrade, moć, slavu i za pobjedu. A nagrade će dobiti pobjednička ekipa i publika koja će ih podržavati. Zato publiku još jedan put molimo za jedan veliki pljesak. A sada ću reći nekoliko riječi o našim kapetanima, neću puno, neću vas zamarati, imam već dosta toga. Ali evo, tu desno od mene, čovjek jednostavno se sjaji od sreće, to možete vidjeti ako ga pogledate. Jednostavan, nježan tip, voli ekologiju, prirodu, ronjenje, zdravstveni turizam, a neki kažu i cvijeće. Ovoga, koliko god nježan i suptilan bio, u prsima je karakter poput stijene. Protivnici, držite gaće jer stiže bitorajac Rene. Mala digresija, ne moraju držati gaće. Spuštat sam rekao. Pa mi neki ni ne nosimo, čim ti uđeš u studio, znamo da moramo. Moram reći da se to i čuje. Dragi prijatelju, ovaj s ove strane, zadnji put sam ga nahvalio, rekli sam ljudi, nemaj toliko, te znanje, te planina. Ali stvarno, on nije Kilimanjaro, on je Kilimanjare glume. Strah i trepet, tata mata, širi se, mislim, na njegovo znanje i sata u sata. Neki kažu, dobri poznavatelji, da će za 2, 3 do 4 godine po popularnosti stići i svog brata. A sada u ovoj dvorani slijedi pravi vrisak iz ove dvorane. Spremi se za hrabri boj, navojče Gorane.
Klinč. Prljavi igraju, prljavo. Dobro, vrijeme je da i vidimo koji su nam članovi ekipa. Renet, ti imaš tu čast predstaviti svoje dečke i jednu damu. Hvala lijepa, bit ću je zgrovit. Dakle, danas sam sastavio vrlo homogenu i po svim pitanjima, osim po jednom jedinstvenu ekipu. Naime, svađamo se po pitanju. Jedan dio ekipe želi da ova emisija danas bude napeta do samog kraja, a drugi dio ekipe ne želi da zbog toga puštamo. Jedan od njih je ovaj moj najmlađi član ekipe, najmlađi, ali ima medalja sa velikih prvenstava više nego bivša premijerka Broševa. Vlasnik je nekoliko svjetskih i nekoliko evropskih rekorda u plivanju za osobe sa tjelesnim nedostatkom. Dame i gospodo, vjerovali ili ne, ali ovaj čovjek je najuspješniji hrvatski sportaš u povijesti. Evo, već vidim kako se tribina klanja. S nama igra Mihovil Španja! Ova dama je moja kolegica, Ljubinuke Kizdihant, sjećate me se. Ona je naime glumica visoke razine, ali i kao osoba drži jednu visoku razinu. To je razlog zašto ne igra kod protivničkog kapetana, za kojeg sada imam i jednu poruku. Gorane, imaš li kakvu molitvu sad iz Recije, jer li igraš protiv Ojdanić Ecije? I ako sam ja kapetan naše ekipe, onda je ovo svakako svjetionik. Mislim, ako nisi, on ga može odglumiti vrhunski. Ljudi moji, ovaj čovjek, poznavanje opće kulture, poznavanje znanosti, trgovine, športa, enologije, gastronomije, jednostavno toliko da ne stane u ovaj studio. Ali naš zahtjev da nastupamo na velikom stadionu jednoglasno je odbijen, ali nema veze, znači ćemo. Nastupit ćemo ovdje. Ljudi, da čujem kako se glasaju trube. Trube u čast, Zečević, Ljube! Dobro nam došao. I ova prekrasna, najglasnija, najpametnija publika, ajmo na noge, ajmo! Nije loše, nije loše, moram priznati, do sada najgore. Pa da, bilo je boljih dana u protivničkog kapetana. Mogu sad ja, možeš. Ovo je stvarno dugo trajalo. Otprilike kao predstavljanje kineske vlade tu negdje po vremenu i ispričavam se gledateljima radi toga. Međutim, evo ovdje s moje lijeve strane, naš najmlađi član naše ekipe je gospodin koji mami suze na oči, a ne radi u poreznoj upravi. To je gospodin koji kad stane ispred ljudi, svi se smiju, a nije saborski zastupnik. Ovaj gospodin je stand-up komičar najbolji u Hrvatskoj, to znači da je malo bolji od onog drugog. I ne znam što da vam kažem, nisam ovdje samo ja divan, već je divan i Šarić Ivan! Sljedeći je moj kolega kojeg ni suradnja na nekim serijama sa protivničkim kapetanom nije odvratila od glume, on se i dalje time bavi. Vrlo uspješno, što da vam kažem, René Bitorajac slobodno može na pivicu jer mi imamo pucara Ivicu! Dakle, ovo gospodina ne moram uopće ja vama predstaviti, bolje da se vi predstavite njemu. To je gospodar klapske pisme u Hrvata. Ako ne zapijamo skupa 100 godina Žaliću, zato zapijavajmo skupa Tomislave Braliću. Ovi je pao. Hajde, hajde. Hajde, da, osjećamo predstav skupa. Nek se radi korak ruva, kapija vina zrno soli, nek ti kuši bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Inače, moram samo reći još nešto prije nego predstavim publiku. Ova klapa se je dogodila sasvim slučajno. Naime, svi članovi moje ekipe su iz Zadra. Forza Zadra! I naravno, najbolja publika na svijetu. Zaboravio sam još reći, klapa se zove Četiri bunara. Tako je divno ovo bilo otpjevano, da smo ostali bez
jedne ekipe. Oni su išli navježbati neku drugu pjesmu, imaju puno manje dara, talenta, volje za radom i tako dalje. I evo, sad će se vratiti. Ajde, smo bili, pa rekao si da odemo. Oni će se vratiti. Evo vam, da masite, da masite za vrijeme, da treba da masite. To je kao Ljubom šal. Sad ste pjevali. Ovi, ovi, pa mi imamo pucara Ivicu. Rekao si ljudima da idu na pivicu, ja ljudi su otišli. Lijepo. Sva sreća što vi imate dosta strpljenja, pa ste poslušali ovih 15 minuta krasnih govora koji su pripremili naši kapetani, no krenimo mi na prvu igru. Da vam kratko objasnim o čemu je riječ. Dakle, igra gdje ćemo zaći u povijest hrvatskog filma i televizije, vidjeti neke zanimljive inserte, a naši će po generacijama pogađati na, ne na moj znak, nego kad ja počnem nakon Isička govoriti pitanje, vi ćete se javiti dodirom na tipku, onaj ko bude brži, taj će dobiti pravo prvog odgovora, a zatim ako ne zna, onda odgovara protivnička ekipa. Svaki točan odgovor je 2 boda. Krenimo s prvim primjerom. Igraju Ivan i Mihovil. Dobro, daj, koji ti je? Ja ću to napraviti nakon vizite. Što mi možete reći o pacijentici Jardeljac? Gospođa je primljena radi 3. ciklusa kemoterapije. Što dobiva? Citostatike. Ma nemojte, ja sam mislio vitamine. Koje citostatike, kolegice? Što mi možete reći o onkogenima? To su BRCA 1, BRCA 2. To su geni... Da? ...koji su uključeni u nastanak karcinoma jajnika. Nemojte se više sramotiti, stvarno nema smisla. Sestra Lana, molim vas, pripremite mi gospođu za punkciju. To je ovaj gospodin. Ali dobro, to je, ovaj film je davno sniman, još snimao drugčiju frizuru. Dok, idemo, Mihovil i Ivane, slušajte. Hrvatski kandidat za nagradu Oscara 2012. bio je film Judožde vegetarijanac redatelja Branka Šmita. Zajedno s Ivom Belanović, prema čijem romanu je snimljen film, Šmit, Balenović, pardon, potpisuje scenarij. Stručnjaka ginekologa igra naš dragi, prisutni i proslavljeni René Bitorajac, da, koji je sam izjavio da je ginekolog Babić najodvratniji lik kojeg je ikada glumio. Pitanje. Ko se prijavio? Mihovil, ti. Bez šaptanja. Koliko je zlatnih arena film Ljudožder vegetarijanac osvojio na Pulskom festivalu 2012? 5. 1, 2, 3, 4. 5 je točno! A koje pitanje im je došlo? Nije fair, nije fair. Ja ne znam, ja ne gledam. Ja samo nastupom u filmama koji dobiju bar 11 ili 12 arena, ove nisam stigao gledati. Ali lijepo, čestitam. Mislim da tvoj nije bio lijep na areni. Za režiju je dobio Branko Šmit, za glavnu mušku ulogu René. Kako za René? Za kameru Dragan Rešman, zabunom. Za masku Jasna Rosini, za scenografiju Ivana Škrabalo. 2 boda idu, dakle, René u ekipi, što je bilo i za očekivati s obzirom na Isječak. Sada će igrati Ecija i Ivica. Ivica, Ecija, budite opreziti i evo ide Isičak. Panorama meteora istovremeno straši i zadivljuje. Na vrhovima kamene šume, grad osamljenih kuća. Svaki prolaznik se osjeti sitan i sam i točno sazna što znači riječ samostan. Same u društvu usamljenih. Ogromne kamene stijene postale su još ogromnije, tek kad su ih monasi savladali. Jer kad su ljudi mogli zidati dvorce na takvim mjestima, kako nam 600 godina kasnije uopće bilo što može biti teško i neostvarivo. Pazite ovako, molim, skoncentrirajte se. U insertu iz Globalnog sjela vidjeli smo vrsnog televizijskog autora Joška Martinovića, reportera, voditelja i urednika, čije ime nosi i godišnja nagrada Hrvatske radiotelevizije za najbolju reportažu. Pitanje koje upućujemo Eciji, Joško Martinović i Darija Marjanović zajedno su kao voditelji i urednici potpisivali 2 emisije, Živu istinu i kako se zvala druga njihova emisija? Globalno sjelo. Ne, nego znaš li možda ti, Ivice? A zajedno? Tu sam, mene gledaj, zgodan sam. Znaš, ne znaš? Vidiš da ne zna. Znaš li? Ne znaš? Ne znaš. Druga emisija je bila Zlatna ribica. Dakle, nismo dobili točan odgovor na ovom... Ali imamo sad 3 želje. Pitanje. Idemo dalje. Imamo 3 želje sada, ako smo znali Zlatna ribica. Ne, niste znali. Nažalost, niste znali. Idemo na one iznad 40. Tomislave, Ljubo. Isječak iz kasnih 60-ih, ranih 70-ih. Ako ga trebaš, traži ga. A gdje? Tu, tamo. Negdje. U mom džepu sigurno nije. A ti ne znaš gdje je on? Ne znam. Ali da znam,
Ne bi ti rekao. Bilo bi bolje da ga ja nađem, nego netko drugi. Našao ga ti ili bilo ko od vas, isto mu se piše. Zbog dobra ga ne tražite, to i on zna. Bilo bi bolje da mi se javi. Evo ovako, Kuda idu divlje svinje je prva serija dramskog programa televizije Zagreb, snimljena, pisana i montirana isključivo za televizijsko prikazivanje. Ljubo, redatelj serije Ivan Hetrih, a scenarist je poznati dramaturg i televizijski urednik. Kako glasi njegovo ime? Dragi dobri Ivo Štivičić. I točno je to, bravo! Ivo Štivičić, legendarna serija Kuda idu divlje svinje. E, dobro, dobili smo još dva boda na ovu stranu. Dobro, ne moram, to znaju. Možemo, pa samo vodi normalno. Samo normalno idemo dalje. A idemo dalje do kapetana i evo isečka za njih. E, sad si naš prijatelju. Rekao sam ja. Piše Hund. A piše i Mile. Piše Hund, ali piše i Mile. A ja sam mislio da će to biti pitanje. Vuk Samotnjak je popularni filmski klasik iz 1972. godine. Film je osvojio brojne nagrade na filmskim festivalima od Hrvatske, Španjolske, Irana, Francuske, Belgije. Pitanje vama dvojci, kako se zove redatelj tog filma? Kako se brzo javio Obrad naš Glušević. Navojec? Kako, kako? Obrad Glušević. To je točno. To je točno. Da čekamo pitanje, kužiš, pa onda to prije stiže. Bravo. Je li to bilo teško? Je li to bilo teško sad? Nisam je. Bilo je teško, da nije bilo Ivice Pucara, već bi davno mi bili na pivici. A vi bi išli na pivicu. Evo rezultat je 4 Reneovci, 2 boda Goranovci. Ne, čekamo pitanje, nas dva. A sada molim sve igrače da se skoncentriraju, jer slijedi pjesma sad. Ja ću samo gledati i uživati. I javio se prvi Mihovil. Miha. Voda Damir Urban. Kako se zove? Budi moja voda Damir Urban. Ne, točno. Laufer. Znate li vi? Reci. Laufer. Laufer, dobro. Super. Super. Koliko bodova imamo sada, saznaćemo odmah. Evo ga. 4-4. Izjednačili smo na 4-4. Kako će biti nakon sljedeće igre, saznaćemo vrlo brzo, jer sljedeća igra je Riječ Hrvatska. Kapetani će pronaći neku riječ koja nije baš tako često u uporabi. Zatim ćemo čuti 3 objašnjenja od svakog igrača, a sljedeća druga ekipa mora pogoditi koje riječi je riječ, odnosno kako ima značenje, i zaradit će 3 boda ili ga zaraditi neće. Prvi će zagonetnu riječ imati Rene. A mi smo se već dogovorili. Neka zagonetna riječ bude i bi Šćepun. Šćepun? Ne, Šćepun, čuo sam. Da, Šćepun. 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 Mihovile, kod Mihovile je sigurno Šćepun. Redoslijed slova je ovaj koji vidite na vašim malim ekranima. Pa znam, ali to treba odmah izgovoriti. A prvo objašnjenje, Šćepun, Šćepun, ja sam izgovorio. Prvo objašnjenje da će vam Mihovil. Izvolite. Dakle, mislim da smo ipak došli na moje polje s obzirom da se radi o nutricionizmu. A kao što i sami znate da je nutricionizam izuzetno usko povezan sa sportom, jedan od najvažnijih faktora. S obzirom da govorimo o šćepunu, govorimo o jednom od najvećih izvora vitamina. Govorimo o soku od kiselog kupusa, dakle govorimo o šćepunu. Dobro, sok od kiselog kupusa. Primljeni ste, kolega, primljeni ste. Dobro, Ecija. Jel možda to nešto drugo, ako nije? Da, ja se baš ne bi tako složila sa Mihovilom. Ja mislim da, to jest ja znam da je Šćepun, da ima... ovako ide 1. maj, radnički pokret,
bila košulja, mi bi rekli. Obučemo se, idemo na grah i stavimo što? Karanfil. Šćepun. Dakle, šćepun je karanfil. Klinčak. Dobro. Ljubo, ti kad ješ na 1. maj staviš li šćepun ili nešto drugo? Ne bi, meni bi to bilo preteško kad bi stavio ovdje tu džepika. Ovako, jedu ga rado diljem Evrope, kralje kokošinjca, u prvotnom obliku se zove pjetao ili kokot, jel? A ovoga, kad ga malo potkrate ili... Što misliš, na krijestu ili nešto drugo? Ne, na krila. A, na krila. Kad ga malo potkrate i u hrane zove se kopun. Izuzev u jednom području Dubrovačkog primorja, gdje se zove šćepun. Dakle, šćepun je kokot ili ti... bez... bez krila. Dakle, kopun. Je. Dječki? Šta kažete vi? Šta vi kažete, momci? Isto treće. Pa evo, nama zvuči, sad ovo ne smijemo pitati publiku, vrlo rado bi ih pitali, ali ne smijemo. Mi ćemo se odlučiti za ovo što je rekao gospodin Ljubo Zečević, da je šćepun, kopun. To, znači, ja sam na početku emisije upozorio da je ovo vrhunski glumac, iako ti ne ideš u kazalište pa ne znaš da je naš kolega, koji je vrhunski glumac, rekao sam na početku emisije da bi mogao glumiti svjetionik, pa tako bi vas mogao i slagati. Što je šćepun? Jel šćepun je naravno karanfil. Dobro. Znači... Bravo, kolega! Znači, Ecija je ta koja dobro laže. Da. Pa ja imam... Niste zaradili tri boda. Ja imam tri Dalmatinca u ekipi, svi su tri. Ja ću upozoriti šćepuna. A ovo šćepun... Ali ono što nije točno. Ovo je kranje neregularno, ali mi ćemo vam vratiti istom mjerom. Ajde. Što ćeš ti vidjeti? Da, a to će biti ovako, sad ćemo se samo dogovoriti. Istom mjerom, da. Trtek. Naveće, ajde. Smiješti. Trtek. Kako mi... Trtek. Trtek. Je li vas je trtek? I baš je ono što mislite. Evo ono što vidite na malim ekranima naših TV prijednika. Pjevaj. Trtek. Trtek je ovako. Kad imate koliko... Znači, bilo koju živinu, kad imate... Svinju, na primjer. Tako, i sad imamo, ako krenemo od sjevernog dijela, trtek je, nije baš najjužniji, nego je baš ono što mislite. Dakle, imamo glavu... Krila. Recimo da je glava. Ruke, prsa i tu kod... To je epicentar. To je najmasniji dio kod, recimo, kokoši koji tata pojede, jer svi su kao blje. Dosta. Dobro. Ja isto volim trtek. Mislim, nema veze. Znamo. Mislim, trtek. Trtek je jedna neizostavan dio procesa nastajanja vina. Osobito u sjevernom dijelu Hrvatske, znači od Velebita na gore. I on se u vinogradu uvijek pojavljuje poslije kiše. Gol ko od majke rođen, a spor ka državni službenik. To je zapravo... Jako spor. To je zapravo... Puž vinogradski. Da. Mi ga drugčije zovemo južno od Velebita. Ajde, Tomislav, da vidimo što ti kažeš. Što je šćepun? Nisu svi glumci, njima je lako. Trtek je jednostavno, imaš žuljate po 100 cipela i to je žulj, trtek. Žulj je znači trtek. Žulj. Dobro. Rene, Ecija, Mihovil, Ljubo, konzultirajte se kratko. Ne zna se još to. To ćemo vidjeti tek. Prvi sigurno nije. Ne, ovo Ivanova bežina. To ćemo tek vidjeti. Hajde, ajde. Jeste se dogovorili? Što je trtek? Što je trtek? Tamo je samo jedan glumac. Nije da ga podcjenjujemo, ali mislim da je čovjek ovoga rekao istinu. Znači da je trtek? Puž. Puž. Je li to točno ili nije? A da, uvijek je neko rekao, bogati. Samo jedan glumac. Ne znam što bi vam rekao, a da vas ne uvrijedim. Dakle, trtek je u Podravini žulj. Znači, Tomislav je bio u pravo. Idite u Podravinu, pa noći. Ništa od vodova. To ti je kad imaš pravog Podravca u ekipi Tomislava Bralića. Tako je.
Ko si ti, Tomislave, iz Novigrada Podravskog? Iz pod Novigrada Podravskog. Samo jedan glumac, reka sam. Iz Kloštra. Iz Kloštra, da. Podravino, moja mila, pogledajmo vodove. Pogledajmo semafor. Ajmo. Nerješen rezultat. 4-4 i dalje, a sada... 4-4 i mi smo ponovno u vodstvu. Oni slave i kad je nerješeno. Ajmo uzeti pjesmu sada. Slijedi pjesma ko stvorena za naše dvije pjevačice, jer ide naslov uz njih. A o pjevaču izvolite. Da i ne govorimo. Dobro, samo malo. Samo malo. Polodi, polodi. Samo malo. Ecija, tu si. Aha, moram. Moraš, bilo bi zgodno. Vino i gitare, Maja Blagdan. Ne. Gabi Novak! Gabi Novak, vino i gitare! Vino i gitare nek opet ispune mi noć to vino staro i gitare večeras će prijatelji doći mladost neka ide život mora nekud poć pa i rane što se vide sve će proć. Ecija bi nešto htjela reći, reci, draga. Ja se stvarno moram ispričati Gabi Novak. Ja sam znala da ona pjeva, ali sam bila povodljiva i slušala svoj partner. Evo. Isprika Gabi Novak da sam mogla tako... Evo, rekla mi je da ti oprašta sve. Evo, hvala. Riješila se. A sada, nakon ove pjesme, u vodstvu je Goranova ekipa, to lako mogu izračunati. Ne moram čak ni bacati pogled prema semaforu. 6-4, nije velika razlika, nisu se baš iskazali. Ali sada slijedi igra koja se zove poznati su narodnjaci. Prošli puta je René igrao briljantno sa svojom ekipom. Kako će biti danas, saznaćemo odmah sada. René, ćemo dati pravo da izabere, dođi k meni, da izabereš hrpicu koju želiš, za koju misliš da će ti biti lakše. Vi dođite malo bliže. To je ona igra u kojoj obično pobjedi René. Gdje? Ova, čekaj. Čekaj. Kao Njemačka u nogu. Dobro. Pazite, imate dvije minute. Glasno i jasno da vas čujem. 3-4, sad. Strikan. Bože, ne... Špiro Guberina. Špiro Guberina. Točno. On je glazbeni kritičar. Zove se ko tata od Kostelića. Ivica. Ne, tata. Tata se zove... Ante. Da, a prezime... Ante, pa čim se lupa? Martinović. Tako je. Idemo dalje. On se zove kao Krelja. Petar Krelja. A prezime mu je... Čime se bavi? Sad ćete reći samo los. Petar. Šta? Ima grad, a ima i... Selo. Petar... Petar Selem! Da, ima dalje. Od Gende, partnerica najbolja na svijetu. Zaka Kastulović! Da. Točno. On je stari voditelj tu na televiziji bio, zove se... Oliver Mlakar? Ne. Popodnevne emisije. Dobro. Je li Lijepom našom? Ne. Sušec? Mlađi Sušec, kak se zove? Saša. Saša Zilipuli! Ajmo, malo života Mihovila, ajde. Glavni frontman grupe Prljavo kazalište. Isuse... Jasen Kohoura! Ne, drugi, ovaj, kje pjeva. Bodalec, mladim Bodalec. Da.
Ajde, ajde. Stari voditelj iz gore, Sivonjić, Siverić. A, Lilić, Miroslav Lilić. Točno. Da, mala iz Drniša. Ova, kak se zove pjesma, Bože. Šta? Što radite? Isuse. Plaj fosili. Nema toga. Plaj fosili, pjevačica. Sanja Dolež. Da, nema ovoga, nije fair, ne? Škola animiranog filma kod nas. Martinović se zove. Joško. Da, prezime. Bože, Marošić. Da, dobro. Ljudi, je li to moguće? Spiker. Mladen Devdeć. Točno, ajmo. Napisala od Gorana sestra napisala ovaj, di ova igra. Bože, Snježana Tribusan. Da, ajmo. Najpoznatiji naš šansonjer, pjevač. Arsen Dedić. Ne, Bože, ovaj, zove se ko Sanader. Gotovo. Ali uza sve probleme koje su ih snašli, 11 punata točnih su našli. Bravo. Mene ne čudi to od Gorana, nego od publike. Da. Pa će drugi put biti na moje. Instruirana publika. Ha, čuj. Dakle, njegovi Zadrani su spremni, imaš 2 minute. Krenimo sada. Slušajte dobro, 2 minute sad. Predsjednik Republike Hrvatske, sadašnji. Ivo Svihić. Ivo. Patuljci pojma, bio je voditelj, čuveni novinar na HRT-u, emisije Patuljci pojma nemaju. Kao budale šime. Bravo. Točno. Glumica, čuvena mama od Bojane Gregorić. Boždarka Frajić. Točno. Režiser, ime kao Kostelić. Ante. A prezime kao, nije deda, nego je... Krelje, šta je? Suprotno od djeda. Babić. Babaja. Ante Babaja. Točno. Reditelj filma u kojem se ovaj... Branko Šmit. Tako je. Gle malu vočku posle kiše. Šta s njom? Tadijanović. Gle malu vočku. Tadijanović. Ne. Šta? Cesarić. Dobriša Cesarić. Lako, pa pravila su tu. Ajmo. Ime kao Ungar. Miro, okej. A prezime kao režiser. Početak prezimena kao režiser ovog filma. Ljudoždjera? Miro, šta? Prezime kao ime režisera. Znači, prezime, kak se zove režiser? Šmit. Šmit. Ime? Kako? Branimir Šmit. Ne. Miro. Ne. Miro je ime ovom. Sad smo zapali, čekaj polako. Miro je ime ovog čovjeka. Dobro. A prezime je kao početak Šmitovog imena. Miro... Kako se zove režiser Šmit? Bravo na ovo. Tako je. Da, i sad dodaj nastavak. Slavinski, tako je. Pa, jesi već. Ajmo. Naš plivač najtrofejniji... Zove se kao Jandroković. Prezime kao ovaj dio tijela koji sve grasne dlake. Kožulj. Bravo. Kraljica Torcide. Doris. Točno. Brzo. Bacačica diska. Točno. Točno. Nije točno, ali je li u vremenu? Šta je, nije točno? Ali je, a da li je u vremenu? Dobre. Bremo, dobro, ne znam ko je ovaj čovjek. No manje nego Reneovci. 10 točnih. Ja se priznao zadnji. 10 točnih. I rezultat je 16-15. Još uvijek Goranovci vode za 1 bod. Ajde, publika, malo. Evo vama, živite jedno. Ja vas plaćam, vas se plaćam. A sada još jedna pjesmica koja će nas razveseliti i razgaliti. Razgalit će nas ili je... Ajde. Evo ga. Moli mir. Mir. Ljubo. Ljubo. E, tu sam. Ništa. Pa to sve publika vidi. Ljubo. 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 Neno Belan. Da, ne. Čik. Nažalost, ništa nije Neno Belan i Čik, Čak, Čik, nego je pjesma koja se zove Parni valjak, Lučka za bal. Hajde mala dođi, u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Hajde mala dođi.
Ne znam je li pametno da idem na dženazu. Od scenarista i redatelja Bobe Jelčića dobitih 7 zlatih arena i nagrade za najbolji film na Pula Film Festivalu. Specijalna nagrada žirija na Sarajevo Film Festivalu. Ne znam više ni ko sam, ni džasam. Ti se prepo. Obrana i zaštita. Od 26.9. u multipleksima Sinestar i ostalim kinima. Odlučili smo umorne noge malo odmoriti i sjesti na ove naše prekrasne tabureće iz nekoliko različitih razloga. A jedan od njih je da bi čestitali rođendan koji će evo, za neki 20-ak mjeseci biti. Mjeseci, da. Pa evo, Ljubo, dali smo ti poklon. Unutra je naravno tempirana bomba. Ako ćeš se s tom kutijom igrati malo češće i ovako i bacati, prije će eksplodirati. Nemoj to raditi, molim te. Odgovarat ćete na moja pitanja. Kada čujete da sam rekao točno, dodajete tempiranu bombu prvom igraču do sebe, kod koga će na kraju eksplodirati. Svi točni odgovori pribrajaju se drugoj ekipi. Imate 3,5 minute za odgovore. Ne vidite sat, vidi samo naša cijenjena publika. A ja sad vidim malo bolje, ja sam si stavio svoje naočale. Krećemo u naša pitanja na moj znak sad. Koji je naš majstor borilačkih vještina 1997. glumio s Ann Nicole Smith u filmu Neboder? Ako ne znaš, možeš reći dalje. Branko Cikatić. Točno. Točno, daš. Koji je izbornik odveo rukometnu reprezentaciju Hrvatske do naslova svjetskog prvaka u Portugalu 2003. No? Dalje. Lino Červar. Da. Koje godine u Zagrebu održano natjecanje za pjesmu Eurovizije? 80... Ne, 990. Koji je hrvatski nogometaš 10 sezona nastupao za klub Milan? Imamo dalje. Dalje, imamo, Zvone, imamo. Zvone Boban. Zvone Boban. Koja zagrebačka rock skupina izvodi pjesmu Dinamo ja volim? Kao i ti. Super. Dalje, Bad Blue Boys, ne znam. Ne, Pips, Chips i Videoklips. Koji je hrvatski glumac 74. osnovao kazališnu družinu Teatar u gostima? Batman. Drelja Bašić, daj se zgodite. Koji je hrvatski tenisač najpoznatiji pod imenom Super Mario, kako su ga nadijenuli britanski novinari? Mario... Nemoj lupati, eksplodirat će. An... Mario Ančić. Točno. Kako se naziva poznata srednjovjekovna utvrda na obrancima Zagrebačke Medvednice? Medvedgrad. Točno. Na Bašćanskoj ploči spominje se ime kojeg hrvatskog kralja? Držislav. Zvonimira. U kojemu Šenoinu romanu srećemo likove Klare Grubarove i Pavla Gregorijanca? Zlatarom zlat. Točno. U kojem je talijanskom gradu umro Ruđer Bošković? Venecija. Milanu. Ajme me. Sagrešenje, spoznanje, iskrušenje, tri su plaća iz kojeg Gundulićeva dijela? Judita. Suze sina razmetnoga. Koji je političar na kojeg je 28. izveden atentat u Beogradskoj skupštini na novčanici od 200 kuna? Stjepan Radić. Točno. Kojemu je Ličaninu u čast nazvana jedinica za magnetsku indukciju? Dalje. Nikoli Tesli. Koji je skladatelj, autor komične opere Eros onoga svijeta? Jakov Gotov. Točno. Što je istočnije, Varaždin ili Koprivnica? Koprivnica. Točno. Tko je autor spomenika Grgoru Ninskom u Splitu? Ivan Meštrović. Točno. Čudnovate zgode, kojeg je Šegrta u svom dijelu pisala Ivana Brlić-Mažuranić? Šegrta Hlapića. Točno. Koji je dalmatinski otok u Antici nosio ime Korkira? Korčula. Točno. Kako se zove prvo pismo kojim su se služili Hrvati? Glagoljica. Točno. Kako se zove najstariji zakonski spomenik hrvatskog naroda? Vinodolski zakon. Točno. Koji je broj na dresu obilježio karijeru košarkaša Tonija Kukoća? 7. Točno. Koje godine dogodila se seljačka buna pod vodstvom Matije Glumca? 1573. Točno. Iz kojeg je grada košarkaški klub Alkar? A valjda iz Sinja. Točno. Koji je grad iz okolice Zagreba poznat po karnjevalu i kremšnitama? Samobor. Točno. Koja je prirodna katastrofa 667. uništila gotovo cijeli Dubrovnik? Požar. Ne, potres. Koji je glumac više od 30 godina u paru s Lelo Margitić nastupao u stilskim vježbama? Pero Kvrgić. Točno. Sjedni se. Kojeg je pjesnika prva zbirka pjesama i šansona objavljena 71. zove se Brod u boci? Oliver. Ne, Arsen Deniš. Nema pojma. Koji je hrvatski nogometaš, najbolji strelac svjetskog prvenstva? Šuker. Točno. Koji je hrvatski grad pod nazivom grad podnož Šubićevca? Šibenik. Točno. Kojim se nadimkom potpisuje slikar Ivan Lacković? Kroata. Točno. Snimke koje je Gordan Lederer snimio prije smrti poznate su kao Banijska što? Praska zorje. Točno. Praska.
U ovoj igri u kojoj je bilo stvarno svakakih eksplozija, na kraju su pobjedili René i njegovi u posljednjoj stotinki. Ecija je dodala, točno odgovorila i dodala Tomislavu Braliću. Pa bodovi idu Reneovoj ekipi. Tomislave, nadam se da se ništa strašno nije dogodilo od ove eksplozije. A rezultat je sada 36 René, 18... Da, malo je. 18 Goran. Nije to ništa. Pobjedničkom timu dodijelili smo igricu Volim Hrvatsku. I vi, dragi gledatelji, možete osvojiti društvenu igricu Volim Hrvatsku. Točnim odgovorom na jedno pitanje iz naše emisije, na koje možete odgovoriti još do kraja emisije. 6 najsretnijih gledatelja osvojit će društvenu igricu koju Ana drži sa lijepim smješkom upravo u ruci. Bravo! Za sve informacije na Facebook stranici ili na našoj stranici emisije Volim Hrvatsku. Sad kad smo vidjeli kakav je rezultat, 36-18 za Renea i njegovu ekipu, možemo zapjevati veselo i vjedro uz naš bend. Hajde, da, dobro. Pazi, ajde, Ljubo, stišći odmah, Ljubo. Stišći odmah. Dobro. Dobro, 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 dobro. Gorane, Gorane. Goran je stisnuo kao što se vidi. Goran je stisnuo i reći će, pjeva. Pa gledaj, oni uopće nisu sad htjeli igrati to. Ajde. Čekaj, mogu se omježati, molim te. Što je danas lijepi sunčan dan. A ko pjeva? Đavoli. Nisam rekao ništa. Ne zove se tako. Nažalost, nije točno. Bolje da se ne javljamo. Nije točno. Onda mi reci kad mi već šapiš. Nena Belan, Sunny Day, sunčan dan. Idemo! Što smo ustanovili da je lijepi sunčan dan. Idemo na sljedeću igru koja se zove Sve po redu. Počeli smo igrati od prošle emisije. Vjerujem, ako ste nas gledali, da se sjećate o čemu se radi. Igrat će prvo jedna, pa zatim druga ekipa. Krenut ćemo s Goranovom. Svaka ekipa susreće se s 5 pojmova koje treba točno poredati. Nekad po veličini, nekad po visini, manjini, kronološki ili nekim drugim redom. Najprije ćemo otkriti jedan od pojmova. To će učiniti Petra ovoga puta. Prvi član ekipe, on je najmlađi. Prvo će staviti drugi pojam na mjesto koje misli da mu pripada. Pa tako sve do kapetana, kome će biti najteže za točno postavljanje pojma. Dobijete 2 boda, a za netočno ne dobijete 2 boda. Dakle, evo prvo pitanje, igraju Goranovci. Pitanje je vrlo jednostavno za njih. Goran je već sav se raznježio, suzica je stigla suzicu, jer vidi, piše Bjelovar, piše i Hund, a piše i Bjelovar. Piše i Bjelovar. Da. Naime, Goranovci, poredajte hrvatske županije prema broju stanovnika s lijeva na desno. Dakle, lijevo neka bude ona s najviše stanovnika, a na desnoj strani ona s najmanje. Prvi će staviti svoj odabir Ivan Šarić. Ivan, izvoli. Čekaj, lijeva je najveća. Najmanja. Dakle, s najviše stanovnika na desnu stranu, s najmanje na lijevo. Zapravo s lijeve, ne? S vas s lijeve. Šta s lijeve? Dakle, ovdje je najveća. Nemoj me buni stalno. Istarska. Pa točno. Istarska, točno. Šta je sad druga? Ja mislim da je... Ivica! Molim. Dojdi Vilo, dođi. Baš sad. Sad baš. Imaš još Krapinu, Krapinsku, Zagorsku, Vukovarsko-Srijemsku i Šibensko-Kninsku. Koju ćeš izabiri si? Pa mislim, kad je ova tu, pa evo nek... Dobro, tu stavi gdje hoćeš, samo moraš uzeti od ovih dolje. Aha.
Dakle, u odnosu na ovu, je li je s lijeve ili s desne strane? Je li ima više ili manje stanovnika? Ajde, izaberi jednu. Vukovarsko-srijemska. Gdje bi je stavio? Evo, tu. I to ti je šapnuo Ivan i naravno da je šapnuo krivo. Hvala ti lijepa. Dakle, ništa. Nestani. Tomislav Bralić neka dođe. Tomislave. A što je krivo? Što je šla dalje? Pa nimaš ih još. Hajde. Znači, sad četvrtu pod. Evo, Vukovar je ovdje. Tako. Ti si uzao Šibensko-Kninsku. Gdje ćeš staviti nju? Možda ovdje ili iza Bjelovara? Ja bi tu stavio. Ma dobro si to učinio. Bravo, bravo. Je, dobro si to učinio. I, Gorane, idi Gorane i odaberi što god želiš od Krapinsko-Zagorske županije i stavi ju gdje misliš da je po ovom broju stanovnika. Dakle, najveći broj prema najmanjem broju stanovnika. Kakav frajer, koliko si imao iz zemljopisa? 17, bravo, točno je ovo, bravo! Šest bodova, bilo je napeto, šest bodova. Najviše Istarska, pa Vukovarsko-Srijemska, Krapinsko-Zagorska, Bjelovarsko-Bilogorska, gdje žive Bilogorčani, i Šibensko-Kninska, gdje živi pokoj Bilogorčanin. Isto tako. Šest bodova. Sada ćete vidjeti nevjerojatnim čudom, Petra nije više tu, nego je Ana koja će skinuti sve ove županije i postaviti novi zadatak. Slušajte dobro, Rene, Ecija, Mihovil, Ljubo. Poredajte hrvatske filmove s lijeva na desno od najstarijeg prema najmlađeg. Dakle, s lijeva na desno od onog koji je snimljen u najdaljoj prošlosti do onoga najmlađeg. Evo, stavili smo Oficir s ružom. Izvoli, Mihovile, Mihovile. Mihovil će donić. Ajde, Miha, Miha. Imamo Oficira s ružom, imamo znači, dve mame i dve tate. Prema najmlađe. Tako je, one koje je u davnoj prošlosti, pa prema svima. Uzao si on dvije mame, dvije tate i stavio si ovdje i moram ti reći da si stvarno pogodio. Zaslužio ružu Oficiru. Evo, izvali, pogodio si. Ecija. Molim te. Ecica. Malo konzultacija u Renovom timu. Ecija, dođi. Dođi, dođi. Pokaži se u svojoj veličini. Dođi, dođi. Ajde. Imamo dve mame i dve tate. Imamo Oficira s ružom. Ja mislim da je kužiš stari moj starije Oficira s ružom. Kužiš, ne znam. Kužiš, stara moja, to je točno. Bravo. A sada čovjek koji će izabrati između okupacije u 26 slika ili čaruge. Da. Okupacija u 26 slika Lordana Zafranovića. Siguran si? Siguran. Siguran, svaka čast. I to je točno! I sada kapetan Leši. Iako se Ivo doima mladim, mislim da to ipak ide ovaj. Pa i to je točno! Ovo je Ljubo odigrao. Imam dve mame i dve tate. 68. Kužiš stari moj. 73. Okupacija u 26 slika. 78. Oficir s ružom. 87. I čaruga 1991. 8 bodova maksimalno ste osvojili što ste mogli osvojiti. Svaka čast. Rene, 46 bodova. Goran, 24 boda. Dajte malo publika pa za njih navijete. Dan što je danas, lijepi sunčan dan. Što je danas, lijepi sunčan dan. Neki pjevaju na početku, a neki na kraju. Lijepi sunčan dan. A neki će zapjevati sada, djevojke su spremne. Matija je spreman, rođen. Ante je u redu. Možemo krenuti s pjesmom koja počinje ovako. Igraj, Gorane, igraj, Gorane. Gdje, ko je? Aha, Mihovil. Sandi Cenov. I pjesma se zove? I pjesma se zove...
Aj, mamo, brže. Svijet. Nije, nije, znate vi? Povedi me. Ne. Ljubav za sve, a? Ljubav za sve. Da, ljubav za sve. Sandi Cenov, idemo! Nakon ove uzbudljive pjesme koju niko pogodio nije, ali zato su bodovi otišli Goranu, idemo do igre Sport. Igra se po istim pravilima kao i povijest Hrvatske televizije filmove, povijest vrlo uspješnog hrvatskog sporta. Igramo po generacijama, najprije će igrati Mihovil i Ivan, pogledat će Isječa, kada ja počnem govoriti, dodirnut će tipku. Ko prvi dodirne, njemu dvije, odnosno dva boda, ako točno odgovori, ako ne, pravo ima ista generacija, ali u protivničkoj ekipi. Evo nam i prvog primjera. Dobro, dečki, ovo je stvarno lagano pitanje, siguran sam da ćete to znati. Naime, kako se zove hrvatski rekorder u skoku s motkom? Ne, ajde, malo razmislite, kako se zove hrvatski rekorder u skoku s motkom? Sa publikom, ajmo, publiko, kako se zove? Ajmo, ajmo, brojim do... Kako je? Bez publike, kako bez publike, publika nema publika pojma, ajde. Ženja, Niko ništa nije rekao, odgovor je Ivan Horvat, Ivan Horvat. Hrvatski pozdrav, rekorder Ivanu. U skoku s motkom. Idemo na pitanje za Eciju i Ivicu, dakle oni iznad 30 godina. Ivica voli vaterpolo, Ecija više vaterpoliste, pa evo pitanje za vas. Koliko puta je vaterpolski klub Mladost iz Zagreba, Ecija, osvojio Europsku ligu prvaka kao pomoć? Reći ćemo ti da se radi o nepornom broju većem od 3. 7. 7 je točan odgovor. Znam sve o vaterpolo. Da, da. A Ljubo i Tomislav će pratiti nešto iz malo dalje prošlosti. Ljubo, jesi se vidio na tribini sad? Jesi se primetio? Aha, da, jesam, pa da, to je te godine. Ove godine obilježena je 30. obljetnica od smrti jednog od najvećih hrvatskih nogometaša svih vremena, Bernarda Vukasa. Rođeni Zagrepčanin i legendarni kapetan Hajduka za majstora s mora, odigrao je 615 utakmica i postigao 300 golova. Tomislav, vidiš da ti radi botun. Znam. U kojoj je državi završio Bajdo karijeru? U Sloveniji, Švedskoj ili Austriji? Išao u Italiju, završio je u Austriji. Točno, 66. s 39 godina u Kappenbergu. Ne bi morao bi mi neko... Sad meni dođu kapni. Znao. A sada kapetani, reke tu ruke,
Idemo na odlučujuće pitanje. Gorane, Rene, Nikola Pilić, Goran Ivanišević, Mario Ančić, a tko je četvrti teniski mušketir splitskih firula? Rene? Sad ćete reći, bolim te ponovio ova tri. Nikola Pilić, Goran Ivanišević, Mario Ančić i... Željko Franulović. Točno! Evo, pustili smo te da razmisliš konačno da... Dobro, nema, svaka čast. Željko Franulović, Rene 50 okruglo, Goran okrugao 28. Nemoj biti tužan, sve se još može promijeniti. Daj ponovio. Već se i sada može promijeniti, jer ide jedna pjesma, zapravo pravi evergreen. Orkestar, por favor. Dobro. Ivice. To je Oliver. Je, pjesma se zove? A pjesma se zove... No, brzo. Copacabana. Ne. Yeah! Znate možda vi? Meni trebaš ti. Ne, nedostaješ mi ti, ali blizu si bio. Ajmo! Ne znam je li pametno da idem na dženazu. Od scenarista i redatelja Bobe Jelčića dobitih 7 zlatih arena i nagrade za najbolji film na Pula Film Festivalu. Specijalna nagrada žirija na Sarajevo Film Festivalu. Ne znam više ni ko sam, ni džasam. Ti se prepo. Obrana i zaštita. Od 26.9. u multipleksima Sinestar i ostalim kinima. Nedostaješ mi ti. Tako Goran pjeva, naime, fale mu bodovi. Ali dobro, da vidimo kakav je rezultat. Trenutno Reneovci vode i to sa 52 boda, ne, Goranovci 28. Ali dobro, ko će uzeti nagrade? Saznaćemo nakon igre koja se zove Kolo sreće, a nagrade je za pobjedničku ekipu i publiku koja ih podržava pripremila Hrvatska radio televizija. Vidite i poklon paket u Aninim rukama. A iza mene je Kolo sreće, pa da vidimo kako ćemo sa statistikom, kako stojimo sa prosječnim hrvatskim građaninom, koliko troši ovoga i onoga, i tako dalje, i tako dalje. Krećemo od onih koji su bolji, a to su Rene, Ecija, Mihovil i Ljubo. Pitanje. Koliko prosječna hrvatska obitelj godišnje potroši na mobilnu telefoniju, slušajte dalje, izraženo u eurima, ne uključujući cijenu mobitela. Na dan 15. svibnja 1900. Kako si znao? Pretpostavljao sam, daj ponovim ovom te pitanje. Dakle, koliko prosječna hrvatska obitelj godišnje potroši na mobilnu telefoniju izraženo u eurima? A ne uključuju se cijene mobitela. Mislite i vi. Znači na razgovore, je li tako? Mjesec. 300 mjesec. Koliko godišnje? Godišnje, koliko prosječno godišnje? Pa pitaj publiku koliko, koji se ne skidaju s telefona. Koliko? Ako mjesečno, toliko. Može? Evo ga, znate, idemo. Prosjek se traži godišnje. Ajmo! Kako su spremni? 549 eura. 549 eura.
Bez feninga. Evo, mi ne znamo točno, ali ćemo poslušati našu publiku koja kaže više. Dakle, nakon dugog računanja i ecijenih savjeta, Reneova ekipa rekla 549 eura, a točan odgovor je 600 eura, dakle više. A ja sam te čuo da si rekla 600 eura. Vrti, dječko! Ma nema 100 još. Nema još 100. 50. Ne, ali dva put po 50 će biti, pa zato 100. A moglo bi biti dva put po 50. Ali ništa od toga. Jedan, vidio? Vidio, e! Četiri. Skoro, malo nam je falilo. Ne trebamo dati vrtik, jebo. Ali bravo, čestitam. Ne možeš točno pogoditi, jebo. Četiri boda na kolu sreće, a tako blizu, a tako opet. Nemojte, ne, jesam reći. Daleko. Dobro smo mislili. Četiri boda, 52-32. A sada pitanje, kako si blizu bio, Gorane? Da, malo moraš vježbati. 52, koliko? To je jedno 40 razlike. Da, da, malo manje. Prema istraživanju agencije Mediana Fides... Koje agencije? Mediana Fides. To mi je važno, da. Jasno da. Što je to fitness, kaže? Mediana Fitness. Koji postotak hrvatskih građana je izjavio da si mogu priuštiti izlazak u kino ili kazalište? Dakle, koliki je postotak hrvatskih građana koji je izjavio da si mogu priuštiti izlazak u kino ili kazalište? Izlazak. A jednom dnevno, godišnje, mjesečno, ništa. Oni kažu da si mogu priuštiti. Da, na pitanje te agencije, bravo, njih toliko agencija. I toliko je odgovorilo postotaka da si mogu priuštiti izlazak u kino ili kazalište. Evo, Goran si je priuštio izlazak u kazalište prije jednom 17 godina zadnji puta. Lutkarsko kazalište, naravno. Ajmo, Gorane, Gogač. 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 Jeste, dobro. Oni samo vele manje. Bravo. Ajde. Da. Pa evo, mi ćemo ići. Evo, najviše ljudi u mojoj ekipi reklo da je to 30%. 30%. Znači, okruglo. 30%. Više ili manje? Bilo vas najviše 30. Više ili manje? 3-4 sad? Nek publika malo igra. Što si rekao? Ma više. Više. Dakle, vi ste rekli više od 30% prema istraživanju agencije. Njih samo 9,9%, a to je manje. Goran, ponovo, za kolom sreće. Ajde, Gogaš. Ajde, Gogo. Mjucica. Dobro. Pali ga 50. Ajde, ništa neće biti, ali bude 50. Dogovori se s kolom. Ajde, vrti. Može. Ajde. Ko zna to? Zadnji put je bilo blizu 50, a sad će blizu 12. A sad bi moglo biti... Sada 12, evo. 14. 7. Da, 11 bar. 11 bodova. Sad su još bolji, još su bolji, jedno 10. Puno bolje od onih 4 je 11. Rezultat je već smanjen, 52-43. Gledan, ovo su se tu. Ajmo, ajmo, smrti, makati, nema ne može nas tići. Ajmo, biti brzo. Publiko, koncentrirajte se. Pitanje na kolu sreće broj 3, upućeno Reneu. Jedemo jagode iz Tanzanije, maline iz Meksika, kupine iz Ugruvaja, bademe iz Salvadora, lješnjake iz Gruzije, a orase iz Bjelokosne obale. Pitanje, koliko po glavi stanovnika godišnje pojede pojedemo voća iz uvoza izraženo u kilogramima? Jedna osoba. Okej, ajmo. Kako okay, ajmo pitanja, Roka? Ako niste shvatili, žao mi je. Užasno puno voća. Trebali bi naći. Koliko po glavi stanovnika godišnje pojedemo voća iz uvoza u kilogramima? Evo, ja sam danas ananas, recimo, jeo domaći hrvatski. Mi govorimo. Je, u Markuševcu. Oni prvi, da. Iz Markuševca domaći ananas.
Dnevno. Koliko bi to moglo biti? Koliko? Daj misli neko, ko zna neko? Računate, pa igrate s nama. Ne znaš, ali uglavnom je to još sve izvanje. Još par sekundi dogovora, a onda ćemo saznati hranimo li se zdravo voćem i povrćem. Evo ga, tišina. Gorane, slušaj. Gorane, kilograma po glavi stanovnika voća iz uvoza koliko? 30 kila. 30 kila po glavi stanovnika. Evo, čuli ste, mi ćemo reći više. Godišnje uvezemo 12.500 šlepera voća i povrća, što znači kad bi vozili se u koloni, kamioni bi se protegli od Zagreba do Splita točno više, 42,3 kilograma. Ajde, 50, ajde, ajde, ljubavi. Kreper traje za redom mrtvi, mrtva hlava. Može. Evo ga opet, kolo sreće, sve okreće, taj vrtuljak sreće, umijeća. Sretne budućnosti za tebe i tvoju dječicu. Ode 50. Neće doći 50. Prestigli su nas. Prestigli su nas. Za 4. Joj. Jel ima još pitanja? Jel ima još pitanja? Ima još jedno. Ima još pitanja. Ima još pitanja. Lagana je. Lagana je konsternacija kod Renea. Goranovci vode 58 prema 52 prije zadnjega. Sad mi je teško i šesto krenuti. Teško mi je šesti okrenuti, ali moramo ići mrtvi. Sunčana, što je danas, lijepi sunčana, što je danas, lijepi sunčana, što je danas, lijepi sunčana. Koli će, ljudi moji, na kraju pjevati tko je danas lijepi sunčan dan, tko će pjevati nedostaješ mi ti. Prije posljednjeg pitanja, naravno, Petra je ovdje sa 100 bodova koje ćemo staviti umjesto 2, tako da i Reneovci mogu dobiti šansu. Ajde, stavit ćemo joj 100 bodova na mjesto 2 i postaviti pitanje. Goran, slušaj. Slušaj, Gorane. U aparatu Europske unije jedan službenik obslužuje 10.000 stanovnika. Koliko ih obslužuje službenik u Hrvata? Ili na koliko hrvatskih građana dolazi jedan službenik? Jeste razumio? Da. Razumio. Dobro. Sudjelujte malo publika! Ajmo ga. Naredba je pala. Jedan službenik 10.000 stanovnika. Koliko ih imade u Hrvata? 700. Ili ti na koliko? Manje od 700. Hrvatskih građana dolazi jedan službenik. Gorane, može? Evo ga. Goranovci su spremni. Takvi su se rodili. Ajde, Goran. Rene, slušajte. Goran. Da, koliko ih ovdje? Dakle, u Europskoj uniji 10.000. Koliko ih kod nas? Koliko da velim? 1000. Ajde. Pa evo, mi ne znamo naravno točno, ali mi ćemo reći... Mi ćemo reći... Koliko? 1000. 1000. Dakle, u aparatu Europske unije 10.000. U Hrvatskoj na jednog službenika ide 1000 stanovnika. Više ili manje? A ja mislim da je više. Tako ste zadnji put pitali. A ne bi ti zna riječ. Šta? Više. Koliko je on rekao? Više. Da ga je bar rekao 700. Da je bar rekao nešto drugo, jel da, ne 1000. Ali vidit ćemo sad, ne znam oni mi. Kolika je to birokracija u Hrvata, ha? Welcome, i tebi. Kod njih je 10.000, a kod nas... Ajmo, više ili manje? Ja mi sekao, šta ćemo reći? Šta ćemo reći, ljudi, za šta ste? Ajmo! Kaj ćemo reći? Ajde. Ne znam, majke moje, ne znam. Ajde, Rene. Ti odluči. Evo, Mihovil će odlučiti. Reci. Pa dobro, recite. Recite. Ajmo. Reci. Više. Mihovil je rekao više. Ajde. Čekaj sada kapitan. Jedan službenik, ti kažeš više. Jedan službenik na 10.000 u Europskoj uniji, a u Hrvatskoj je birokracija nešto jača, a i jača je pobjeda Goranove ekipe, jer je 80 građana! 80 građana! 80
80 građana. 80. 80.000, a ne 400 i 700. 80.000. 80.000. Goran. Gorane, zavrti tih 100, ajde. Šta god da dao ti dobro. Ma dobro je, da. Ajde. Dvanaest na kraju. 12 bodova Goranovcima i pobjeda čvrsta i sigurna. Veliko veselje u zadarskoj ekipi. Tornado je poludio totalno. Rezultat: Goran 70 i njegovi. Rene, Ecija, Mihovil i Ljubo 52 boda. Ajte malo publiko života. Hvala vam, dragi gosti. Hvala i Zadranima. Možete im čestitati. Koliko je ljudi u administraciji? 80. 1000. 80 brojkom. 80 samo, da. Nagrade Hrvatske televizije stižu pobjednicima, našoj publici koja je za njih navijela. Nagrada stiže i vama. Bila je to ova emisija. Nadam se da ste uživali u dobroj zabavi. Hvala bendu, hvala Eci, Ljubi, Mihovilu, Ivanu, Ivici, Tomislavu, publici i vama, dragi gledatelji. I naravno, Reneu i Goranu. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme. Želimo vam ugodan boravak i ugodan život. Iz Zagreba vik.